U idućim minutama govorimo o najvećem znanstveno-tehnološkom projektu Eurofusion koji bi zapravo trebao promijeniti cijelu jednu energetsku sliku starog kontinenta. Krajnji cilj je izgradnja prve nuklearne fuzijske elektrane Demo, čija bi gradnja trebala početi 2035. koja bi, kada bude puštena u rad, trebala proizvoditi energiju od recimo 300 do 500 megavata, što je na razini potrošnje jednog milijunskog grada. Hrvatski znanstvenici rade na osmišljavanju Europske fuzijske elektrane u suradnji sa španjolskim kolegama. S nama je jutros voditelj hrvatskih fuzijskih aktivnosti u sklopu konzorcija Eurofusion i predsjednik savjeta Europskog projekta DONES, dr. Tonči Tadić. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ovaj tjedan ste potpisali memorandum, dakle sporazum suradnja Hrvatske i Španjolske. Ovo je doista golem projekt, futuristički je tako rečeno. Ja ću pokušati da krenemo sa jednostavnije razine, da uopće objasnimo što, pogotovo danas kada svi razgovaramo o energiji, o tranziciji, nažalost silom neprilika i ukrajinskim ratom mora ići brže ta tranzicija. Dakle, fuzija, neiscrpan izvor čiste energije. Kakvi su tu potencijali? Potencijali su doista veliki, ali pre nego što krenem u takvim smandanima, da eto, moram i sa svoje strane izraziti sućut svim obiteljima Vukovarskih vrtova i prisjetiti se svih naših branitelja koji su omogućili da danas eto, toliko godina kasnije možemo sudjelovati u ovako velikim projektima kao ravnopravna članica Europske unije. Dakle, kad je o fuziji, riječ treba biti tu na čisto o čemu se radi. Radi se dakle o energiji koja pokreće sunce i sve zvijezde u svemiru, dakle o fuzijskim procesima spajanja dvije jezgre vodika, od kojih nastaje jedna jezgra helija i enormna količina energije. Postići taj proces na Zemlji je zahtjevno. Naravno, on se postiže u termonuklearnim eksplozijama, ali nama nije cilj reaktor koji će eksplodirati, nego nešto što će raditi kontinuirano mjesecima pa i godinama. Dakle, na Zemlji je dakle, nužno zagrijati takvu mješavinu plinova, a oni su izuzetno rijetki. Dakle, radi se o plinovima koji su razrijeđeni na razini plina u vašoj neonskoj cijevi. Dakle, na 800 kubnih metara ITER-a, dakle fuzijskog reaktora koji se gradi u Francuskoj, na tih 800 kubnih metara vidit će samo par kilograma plina. To je dakle nešto izuzetno rijetko. Ali opet ta količina plina zagrijena na 150 milijuna stupnjeva pomoću mikrovalova, dakle kao u mikrovalnoj pećnici, će startati fuzijsku reakciju koja će onda, nadamo se, 2035. doći u stanje takozvane goruće plazme. Da će ta plazma energijom koju proizvede grijati samu sebe i održavati to mini sunce na Zemlji dokle god dodajemo plin, vodik koji je gorivo, kao jedan golemi plinski rešodat. E sad, ako ćemo samo uspoređivati dakle plin, gorivo koje sad koristimo, dakle sve ove druge energente, dakle koje su goleme prednosti osim količine energije, tu nema i ni emisije ugljika, dakle neograničene količine. Neograničene su količine, dakle jedna fuzijska elektrana koju ste spomenuli trošila bi godišnje 60 kg fuzijskog goriva, a kad biste to išli dobiti od nafte, trebalo bi vam 200.000 tona. Od ugljena 400.000 tona. Dakle, radi se jednostavno fuzijsko gorivo je kroz fuzijsku reakciju milijun puta efikasnije. Dakle, jednostavno se radi o sjajnom cilju, ali doći do njega nije jednostavno. Radi toga cijela priča o fuziji i traje toliko dugo. Konceptualna stvar je bila jasna još 2050-ih. Međutim, put do tog cilja je sve drugo samo ono jednostavno. Dakle, morate imati savršene magnete koji ostvaruju izuzetno jako magnetsko polje da to držite na okupu. Morate imati sistem
grijanje i kontrole tako velikih količina plazme koje se ponavljaju na 150 milijuna stupnjeva, na stjenkama je negdje oko 1000 i nešto. I na kraju kraja morate imati za fuzijsku elektranu materijale koji su sposobni izdržati izuzetno jako zračenje koje da su na površini Sunca. I tu na scenu stupa Dones. E sad, Dones, ta suradnja se svodi ugrubo na to da se akcelerator da se gradi u Granadi, ali tako, na jugu Španjolske. Ali Hrvatska je ključan partner jer će zapravo radi na osmišljavanju organizacijskih kapaciteta, na izgradnji. Tu će veliku šansu imati hrvatske firme. Da, vas zanima zapravo kako smo došli uopće u tu priču. Pa to je zapravo jednako interesantno koji sam Dones. Naime, 2012. Je Europska unija spoznala da mora imati jedan poseban izvor neutronskog zračenja koji bi jednom malom volumenu testirao izdržljivost fuzijskih materijala za buduću fuzijsku elektranu DEMO na ekstremne uvjete zračenja. Radi se o projektu od 700 milijuna eura i 2014. je bilo jasno da kako sav novac ide prema ITER-u, dakle se što prije završi, da bi bilo najbolje da se Dones isfinancira na način da se javi neka zemlja koja bi za njega dala dio novca iz europskih fondova koje ima na raspolaganju. Ponavljam, dobit samog projekta je na 700 milijuna uloženih, dobit je 7 milijardi eura. Ali kad je ta dobit? Kad se to sve skupa sagradi? Kad se sagradi kroz spin-off kompanije, kroz patente, kroz know-how, kroz reference i kroz poslove održavanja. Jer će nakon nas sličan uređaj graditi i Japanci, i Kinezi, i Korejci, i Amerikanci, i Indici. Dakle, svi koji misle raditi fuzijsku elektranu će morati imati takav uređaj za testiranje materijala. Ono što je posebno interesantno je da su se javile tri zemlje za kandidaturu, za lokaciju. Dakle, to su bili redom Španjolska, Hrvatska i Poljska. Mm-hmm. Na Ruđer Boškoviću ste se odmah dogovorili da treba ići u to. Da, je to ono šansa jednom u životu koja se javlja da Hrvatska dobije takav veličanstveni uređaj tu i da budemo doista relevantni. Pa što to znači cirkulacija golemog broja ljudi. Jeste odmah dobili podršku vlade? Jesmo. Ovo je zapravo četvrta vlada čiju podršku imamo. Ne? Svo vrijeme od svih ministara znanosti u međuvremenu, tako da posebno se Fuchs pratio od 2017. Jer razumio koliko je jaka priča. I eto, 2016. su nas obišli izaslanici Europske agencije za fuziju, nas Španjolce i Poljake u rujnu. 16. smo u Barceloni predstavili lokacije. Ja isto moram reći da Hrvatska tu nije neki novak. Još 1956. je na Ruđeru proradio prvi neutronski generator sa fuzijskim neutronima. Dakle, kad su me pitali koliko imate iskustva sa fuzijskim neutronima, sam rekao 60 godina. Ne? Dakle, vi ste znači ponudili da se fuzijska elektrana gradi u Zagrebu? Ne, da se Dones radi ovdje. Aha, da se Dones radi. Da se Dones radi ovdje. Još ne znamo gdje će raditi demo. I onda je 2017. izašao upitnik za lokaciju kojeg je poslala Europska agencija za fuziju. Ja ću ponoviti ovdje opet. Jednako složenom upitniku kao onom za Europsku agenciju za lijekove kojeg su pokojni Bandić i Kujundžić sfušali, ali ovaj smo mi ispunili. Dakle, nas troje, dakle, uz mene bili su to još Vjeko Jukić i Martina Velnić iz Ministarstva gospodarstva i ispunili smo ga po nalogu Ministarstva gospodarstva i Ministarstva znanosti 2017. Ispostavilo se da Poljska svoj upitnik nije postala, ali mi i Španjolci jesmo. To je završilo sa 40 stranica odgovora na pitanja od lokacije preko seizmike, daleko voda do mogućnosti vjeroispovijesti. Dobro, tu su toliki milijuni u igri da nije ni čudno da je uopće proces izbora lokacije toliko opasan. Da, za kandidaturu. Uglavnom, kako je stvar završila? Završila je tako da se onda počelo na svim europskim tijelima događati polarizacija na španjolski i hrvatski tabor. Iznenadili biste se koje su zemlje bile na našoj strani. Mislim, neću ih ovdje spominjati, da sad
sad je sve dobro prošlo, ali to je sve vodilo na rascijep u svim evropskim tijelima koje bi o tome donosilo odluku i završilo bi zapravo s jako puno zle krvi mako dobio taj uređaj. Ja sam vidio da na to ne ide u dobrom smjeru i da će na kraju Jean-Claude Juncker reći i nama i Španjolcima da nema ništa od toga, ne želi još jednu podjelu u Uniji, nek to bude u Japanu ili di već. Tako sam nazvao mog counterparta Angela i Baru u Španjolskoj, rekao nam, čuje, stari, ovo ne ide dobro. Mm-hmm. Ajmo se dogovoriti kao ljudi, jedan džentlmenski sporazum, čija lokacija je bolja, taj dobija uređaj, ovaj i drugi mu je strateški partner. Ako to bude u Hrvatskoj, bit će škoda si doma, ako bude u Španjolskoj, bit ćemo tamo kod smo doma, idemo dalje to zajedno raditi i onako će nam biti lakše, jer jako je teško probiti te sve odluke na europskoj razini, ako si sam. Njemu se to strašno dopalo i nakon toga, eto, imali smo dobru okolnost da je da smo obojice imali dobre prijatelje na čelu dva instituta, dakle Stjepko Fazinić koji je onda bio VD ravnatelj ovdje i Carlos Alejandre koji je bio tamo. Stjepko i Carlos su se odmah iskomunicirali i potpisali takav sporazum na razini Ruđer Bošković i Cijemat. Nakon godinu dana kasnije su takav sporazum potpisali Blaženka Divjak, naša ministrica, i Pedro Duque, njihov ministar znanosti. I stvar je krenula. Zajednički smo onda počeli nastupati. Zajednički je to postao ESFRI projekt o strateške važnosti za Europsku uniju. E sad, što će to značiti za Hrvatsku? Dakle, tu radi se prvi takav uređaj na svijetu. Tu da. Će biti jako puno posla. Svi se referiraju na nas, i Amerikanci, i Korejci, i Japanci, i Kinezi, svi prate što radimo. Imamo li mi domaće tvrtke koje će u tome sudjelovati, koje se mogu, znači, koji je to sektor točno? To je metalski i elektrosektor. Radi se, dakle, o tome što bi Hrvatska isporučila u ovom konkretnom slučaju. E sad, to je opet prednost toga kad si prvi i kad možeš birati ono što ti paše. Naravno, nitko od nas na Ruđeru ne može zajamčiti da će taj posao doista dobiti hrvatska firma, jer mora biti javni natječaj. Ali javni natječaj će biti na hrvatskom, sa obvezom postavljanja predstavništva u Hrvatskoj, sa kontrolom od strane Hrvatske. Dakle, sve će biti poštimano na taj način da naše firme tu imaju šansu. Što dakle mislimo isporučiti, što je potpisano zapravo? To su dva krana od presudne važnosti za sam uređaj. Jedan je heavy rope crane, dakle kran sa čeličnim konopcima, izuzetno velike preciznosti i nosivosti, dakle 140 tona nosivosti, milimetarska preciznost, raspon 14 metara, to je samo po sebi fantastično za izdizajnirati i da sve bude otporno na potrese. On služi za to da se u samoj komori za eksperimente, jer se sve testiranje materijala odvija unutar bunkera sa stjenkama debljine 4 metra. I sad, kad hoćete zamijeniti uzorke, nakon 200 dana ili nakon 400 dana ozračavanja, morate dići cijelu piramidu betonsku da biste došli do njih. To radi jedan kran. Dakle, sa milimetarskom preciznošću diže i pomiče te poklopce, jer na njima su konektori za uzorke koji su unutra. Onda ispod njega ulazi drugi kran koji ima teleskopsku ruku koju spušta dolje, zahvaća kasetu sa uzorcima, vadi je van i radi sve potrebne remonte i ubacio novu kasetu natrag i nakon toga ovaj kran to vraća. Dakle, ta dva krana su kompletno dizajn Fakulteta strojarstva i brodogradnje i naše high-tech kompanije Inetek, koji se inače bavi remontima nuklearnih elektrana i svjetski poznati. Mislim, Inetek na kraju krajeva će testirati kvalitetu vakuumske posude za fuzijski reaktor ITER. Ne? Inače, ali to nije sve. Pored toga, isporučujemo izmjenjivače topline, ulje i ulje voda za litijsku petlju, jer taj moćni snop deuterija, dakle, radi se o snopu od 5 megavata, dakle, snop
najvećeg intenziteta u povijesti, otprilike 10.000 puta većeg intenziteta od onoga u CERN-u. Dakle, ne po energiji, nego po snazi snopa, on ne udara u metal, nego udara doslovce u vodopad rastavljenog metala litija i tako proizvodi neutrone koji idu u prednje kutove i s tim se testira otpornost materijala na zračenje. Taj litij treba hladiti, ono sebe prima snagu od 5 megavata. Izmjenjivači topline za takav uređaj će biti rađeni kod nas također. I treća stvar je... To je sigurnih 15 godina posla, je li da, tako? Da, to moramo isporučiti unutra iduće 3-4 godine. Aha, pa kad će biti prvi javni natječaj? Pa, negdje 24. Najkasnije, jer bez naših kranova se ne može savršiti zgrada. Ali to su kranovi koji moraju savršeno raditi 30 godina. I izmjenjivač topline mora savršeno raditi 30 godina. Hrvatska raspisuje javne natječaje, mi raspisujemo. Da. I tu je naravno zadnjih 6 metara akceleratorske cijevi sa enormnom količinom raznih kontrolnih sustava za kontrolirati taj moćni snop od 5 megavata. Mislim, ne možete ništa staviti u njega, će sve raznijeti. Nego... Znači, to je najjači akcelerator u povijesti ikada. Prvi koji su pokušali napraviti nešto slično su Amerikanci 97. ali im se akcelerator doslovce rastalio jer su loše kontrolirali snop. Dakle, već njegov rub je užasno moćan i opasan za stjenke ako ga dobro ne kontroliraš. Međutim, ovo što do sad radi, do negdje osmine energije koja je potrebna, prototip se gradi u Japanu europskim novcima, radi savršeno. Dakle, na Ruđeru i na Institutu za fiziku da dizajniraju tih zadnjih 6 metara akceleratora, da je zadnja kontrola snopa tako moćnog tip-top, ali da se jednako tako pomoću lasera skontrolira koje je stanje ovog slapa litija u kojoj taj snop tuče. Dakle, to, ja znam da za naše gledatelje to zvuči možda kao znanstvena fantastika, ali čujte, Ruđer ima 30-godišnje iskustvo sa ionskim snopovima i sa akceleratorima, i Institut za fiziku ima jednako iskustvo sa laserima. Ništa od toga nije skok u bezdan. Mislim, a dobro, a što ako to ne uspije? Što ako to ne uspije? Pa ako je li moguće negativan ishod? Da te naše komponente ne budu radile. Onda nema donesa i onda nema fuzijske elektrane. Mislim, dobro, ja znam koju smo odgovornost preuzeli, ali gledajte, bez takvih rizika nema napretka. Ne. Mislim, dobro, ovo je, da pojasnim, ovo je doista revolucija, jer sa to i epohalna odluka evo i vlade da ćemo mi, mislim, sad ovim putem proizvoditi atomskom fuzijom energiju. Da. Pa naravno, čujte, kad, kao što ste rekli, 2035. dobijemo goruću plazmu, dakle stabilnu fuzijsku reakciju, će se sve zemlje dijeliti na one koje imaju fuzijsku tehnologiju i one koje nemaju. Mislim, ja koliko bi tu energije bilo za kućanstvo na nekoj razini godišnjoj ili mjesečnoj, samo da steknemo dojam? Gledajte, sami ste rekli, na fuzijska elektrana demo bi trebala opskrbljivati milijonski grad tipa Zagreba. Na godišnjoj razini. Na godišnjoj razini, ne. Dakle, mi želimo zapravo da se posve Euratom, dakle, želi da se do konca stoljeća posve eliminiraju fosilni izvori. Dakle, da sve prijeđe na obnovljive izvore s jedne strane, s druge strane na fuziju, odnosno na četvrtu generaciju nuklearki, posve novih tipova nuklearki koje su daleko sigurnije. Koji dio posla će odraditi španjolski kolege? Španski kolege pripremaju sam teren, dakle taj betonski dio. Dakle, naš dio opreme je težak oko 35 milijuna eura, španjolski oko 350 milijuna eura. Ne. Međutim, ovaj sporazum koji je potpisan omogućava, potpisana su naime dva sporazuma. Jedan je ovaj na razini ministarstava, da uopće cijela stvar kreće, da se sve dvije zemlje dogovorili da je ustroj projekta takav, i da Hrvatska donira to i to. No, potpisan je na kraju dana još jedan sporazum, a to je između Španjolske i Hrvatske gospodarske komore, u čemu se u HGK konstituira zajednica znanstvene industrije koja surađuje sa španjolskom zajednicom znanstvene industrije i to tako da naše firme mogu sudjelovati u javnim natječajima u ovih 350 milijuna eura koji Španjolci raspisuju. Dakle, Španjolci grade veći dio akceleratora. Za taj akcelerator mi također razvijamo posebne
dijamantne detektore za neutrone koji su nužni za kontrolu tog moćnog snopa. Ne? Tu je i toplinska energija se isto dobiva na taj način. Čujte, trebate odvoditi toplinu sa svega toga zajedno. Gledam koji su potencijali cijeli, pa zato. Cijeli akcelerator, inače cijeli dones guta negdje oko 70 megavata energije dok radi. Tako da će Španjolci najvjerojatnije raditi vlastitu solarnu elektranu za pogon. Mi bismo je vjerojatno bili napravili isto da je to došlo kod nas. Ima li, za kraj još da malo vidimo, ima li kakvih rizika u korištenju te energije? Rekli smo da nije štetna za okoliš, da je to ogromna količina energije, da nema emisije ugljika. Koji su tu potencijalni rizici? Čujte, rizici su u smislu toga da imate emisiju tricija, mislim, budimo realni, tricij je vodik, međutim ga ima u izuzetno malim količinama, dakle kilogram, i on je daleko lakši od zraka, on ide skroz gore. Ne? Dakle, kod fisije, dakle, kod običnih nuklearki imate posla sa velikom količinom radioaktivnog otrovnog metala. Ovdje imate posla sa izuzetno malom količinom plina od kojeg je polovica radioaktivna. Ovdje je jako lako startati reakciju, ali jako teško zaustaviti i ohladiti reaktor. Ovdje je jako teško startati reakciju, jer da je, već bismo imali, a jako lako se zaustavlja, poremetite magnetska polja ili učinite da mikrovalovima dogrijavanje nije ravnomjerno i cijela stvar se urušava. Da dođe do proboja reaktora, taj plin onda reagira sa zrakom i stvara se negdje oko 20 litara vodene pare. Dakle, na Institutu Ruđer Bošković puna pozornost na ovaj projekt. Koliko ljudi je uključeno kada govorimo samo o znanstvenicama? Da. Kad govorimo o samom donesu, tu je sada na prvoj crti jedno 15 ljudi u čitavoj Hrvatskoj. Dakle, u Splitu, na Facebook gdje rade modeliranja, procesa, Institutu za fiziku gdje su laseri, Fakultet strojarstva i brodogradnje, kranovi i remote handling sustavi za remote cijele priče, na Ruđeru akceleratorski dio. Da, ali kad govorimo o čitavoj fuziji, je tu se pokrivo još i analize materijala i projektiranja za demo, to je negdje 30 ljudi na razini cijele Hrvatske. Ali toga će biti više, znate, jer samo za isporučiti ovu opremu mi ćemo morati zaposliti jedno 15 ljudi, baš za fizički dizajn toga. I za još jedno skoro toliko za javnu nabavu, plus dio ljudi koji će biti u Granadi da prati isporuku i montažu. Ne? U svom slučaju, ovo je prvi put da sudjelujemo posve ravnopravno u jednom projektu od europske važnosti koje te veličine. I koji je, evo, rekla bi, dakle, stvarno epohalan proizvodnja atomske fuzije. I Amerikanci, i Japanci, i Korejci, i Kinezi vrlo pozorno prate što radimo. I svi kad budu radili svoje uređaje će nas nastaviti kopirati. Tako da, to je ta energetska tranzicija. Da. Hvala vam, gospodine Tadić. Biće još prilike jer kako projekt bude ulazio u faze, bit će prostor i vremena za razvoj. Ja se nadam. Mislim, on mora biti u pogonu do 2031. Tako da ove 4 godine dok krene gradnja elektrane demo, imamo barem 4 serije uzoraka materijala testirane da znamo reći što odabrati zapravo za samu fuzijsku elektranu. Puno sreće, hvala lijepo. Hvala vama.